Pozdrav svima, evo nas u četvrtoj Croduino lekciji. Danas se zapravo nećemo baviti Croduinom, nego ćemo se više baviti elektronikom, to je strujom. Naučit ćemo neke osnovne pojmove u elektronici koje će nam kasnije jako koristiti. To su na prvom mjestu ovog zakon. Još ćemo se upoznati malo preko primjera sa pull-up i pull-down otpornikom. Upoznat ćemo se sa regulatorom napona, naučit ćemo šta je to serijska komunikacija, kako ona radi na Croduinu. I voltage divider isto jako važan pojam, ali njega smo učili, to jest pokazali zadnji puta kada smo radili analogne ulaze, tako da ćemo ga samo isto na brzinu ponoviti. Pa krenemo sa ovim zakonom. Kao što smo rekli, prva stvar koju ćemo spominjati je Ohmov zakon. Dakle, Ohmov zakon nam govori da je napon jednak umnošku između struje i otpora. Dakle, U je simbol za napon koji se mjeri u volt, jedinica za napon su volti, I je simbol za struju, jedinica koju se mjeri su amperi, ili često ćemo spominjati miliampere kada govorimo o Croduinu. I R je oznaka za otpor i mjerna jedinica za njega je ohm, ovo je simbol za ohm. Ohmov zakon ćemo često koristiti kada imamo neke od ovih dvije vrijednosti i trebamo izračunati treću. Naprimjer, znamo struju i znamo napon za neku ledicu, ali želimo izračunati koliki otpornik treba staviti na nju. To ćemo pokazati evo malo kasnije. Vamo imamo jedan primjer u kojem izračunavamo, u kojem koristimo ovaj zakon. Dakle, imamo sklop u kojoj se nalazi baterija 5 V, kao što je napon na Croduinu 5 V, te se nalazi jedan otpornik od 100 Ohma. Ovo je smjer struje i želimo izračunati koliku struju troši, to jest kolika struja se troši na tom otporniku. Kao što znamo, kao što smo rekli da je formula za Ohmov zakon U jednako I puta R, iz toga izvedemo I, dobijemo da I U kroz R uvrstimo napon koji je 5 V i otpor od 100 Ohma i kada to podijelimo dobivamo da je struja koja se troši, to jest disperzira na tom otporniku 0,05 A ili u miliamperima 50 mA. I sada dolazimo do praktične primjene ovog zakona, kao što sam rekao, sa jednom ledicom. Znamo u prijašnjim lekcijama kada smo koristili ledicu, da smo uvijek koristili otpornik. Pa pitamo se onda sada zašto ne možemo ovako izravno povezati jednu led diodu na 5 V i na ground. To ćemo pokazati na ovome grafu. Na čijoj osi jednoj se nalazi struja, na drugoj se nalazi napon. I vidimo kako se povećanjem napona struja jako slabo povećava do jedne određene točke. Ta točka, recimo u našem slučaju, nek to bude 2 V. Ta točka je onoliko koliko je po specifikacijama te ledice, te led diode, specifiran je napon. Kada dođemo do te točke, vidimo da struja jako naglo raste. Tu se sada događaju razni nepotrebni gubici, na primjer baterija se puno brže troši zato što vuče puno više struje. Također ledica se grije i smanjuje se tako njen radni vijek, također može se dogoditi da ne svijetli svojom pravom bojom. I također ako radimo sa Croduinom, Croduino ne može poslati toliko puno struje. Dakle, u tom slučaju koristimo otpornik. Otpornik spajamo između izvora napajanja i ledice. Naprimjer, možemo pokušati izračunati u našem slučaju koliki otpornik nam treba. Dakle, imamo formulu Ohmovog zakona U jednako I puta R, iz nje izlučimo R i dobijemo da je to napon kroz struja. Ovih 3 V do njih smo došli tako da imamo napajanje koje je 5 V i imamo ledicu koja troši 2 V. Dakle, struja koja ostaje za rasporediti se na otporniku je 3 V i nju pišemo na mjestu napona. Dok struja koju troši ledica je 20 mA. Dakle, to je nekakvi standard za sve led diode, pa i za naše led diode koje se nalaze u Croduinu setu za početnike ili općenito svaka 5 mm ili 3 mm led dioda, ona je specifirana na 20 mA. I kada to izračunamo, naravno ovdje ne možemo uvrstiti u miliamperima, nego moramo uvrstiti u amperima, 0,02 ampera, i dobivamo da je optimalni otpornik od 150 Ohma. Pa pogledajmo to na pravom primjeru. Dakle, ovdje sad imamo jednu ledicu spojenu, kao što smo pokazali u prvom primjeru, izravno na 5 V i na ground. I mjerimo koliko struje će trošiti kada je priključimo u struju. Multimetrom mjerimo miliampere.
Vidimo da troši oko 140 mA, što je užasno puno, budući da i sam proizvođač ledice definira da bi ona trebala trošiti 20 mA, a i samo Crodino napajanje može isporučiti oko 150 mA. Dakle, skoro maksimalno koliko Crodino može isporučiti, ona vuče. Pa pogledajmo šta se dogodi kada koristimo otpornik. I vidimo kada stavimo otpornik kako dobivamo puno urednije očitanje. Dakle, sada ova ledica plava, koja je inače radi na 4,3 V, troši 15 mA, a stavili smo otpornik od 50 ohma. Na brzinu to možemo i provjeriti, dakle struja, želimo izračunati struju koju teče ledicom, imamo 5 V napajanja i ledicu koja radi na 4,3 V, dakle to je 0,7, i otpornik od 50 ohma, kada to podijelimo dobivamo 14 mA. Kao što sam rekao, danas ćemo još malo ponoviti pull down i pull up otpornike, pa prije nego što pokažem na primjeru, sam da se na brzinu podsjetimo šta su to pull down i pull up otpornici. Dakle, zamislimo da koristimo nekakvi prekidač spojen na digitalni pin na Arduino. Dakle, ovo je 5 V, a ovo je pin. I sada želimo, naravno želimo očitati kada je tipka pritisnuta, to jest prekidač kada je upaljen ili kada je ugašen. Obično svi bismo pomislili da to radimo ovako, što je donekle točno, ali vidjet ćemo na očitanjima da se zbog nekakvog noisa na engleskom ili recimo nekakve elektroničke buke, to jest zbog struje koja teče drugim komponentama, drugih elektroničkih komponenti koje se nalaze blizu tipke itd. da se mogu pojaviti kriva očitanja. Pa zato koristimo pull down otpornik koji pomaže toj tipci, to jest tom pinu, da očitava negativni, to jest da očitava low, to jest da očitava nulu kada tipka nije pritisnuta. Najbolje da pokažemo na primjeru. Prvo ćemo spojiti putem Croduina jedan prekidač ovako, te ćemo spojiti jednu ledicu na digitalni pin i reći ćemo programu da ako je prekidač pritisnut da upali ledicu, pa pogledajmo što se događa kada nemamo pull down otpornik. Tipka nije pritisnuta, ledica ne svijetli, tipku pritisnemo, ledica svijetli, pustimo ju, ostaje svijetliti. Recimo, dakle, iako tipka sada nije pritisnuta, ledica opet svijetli. Dakle, taj noise, ta buka od struje je ostala i Arduino digitalni pin sada čita kao da je tipka pritisnuta. Recimo, možemo se malo igrati. Dakle, vidite, nisam prekidač pritisnuo, a ledica se ugasila. Naravno, ako pritisnem, upalit će se. Vidite, dakle, prekidač ne radi u potpunosti kako bi trebao. Pogledajmo sad šta se događa kada ubacimo otpornik. Sada imamo otpornik i kada pritisnemo tipku ledica svijetli, kada pustimo tipku ledica se ugasi. Također, ako se igramo sa žicama, ništa se neće dogoditi. Dakle, pull down otpornik je otpornik koji nam pomaže riješiti se tih nepotrebne buke. Ista stvar, samo obrnuta je pull up otpornik, dakle to je otpornik koji je spojen na 5 V umjesto na ground. Sa voltage dividerom smo se upoznali već u prošloj lekciji kada smo ga koristili sa foto otpornikom. Dakle, voltage divider smo koristili zato što Crodino nije mogao čitati otpor, pa smo putem voltage dividera taj otpor transformirali u napon koji Crodino može čitati putem analognog ulaza. Više voltage divider nećemo spominjati budući da smo ga objasnili zadnji puta, ali to je isto jedan od osnovnih elektroničkih principa i koristit ćemo ga sa gotovo svakim senzorom sa Crodinom. Danas ćemo se još upoznati s jednom vrstom promjenjivog otpornika, a to je potenciometar. Potenciometar je uređaj koji mijenja otpor prema onome kako ga korisnik podesi. Naprimjer, potenciometri su oni mali kružići koje vrtite na linijama ili na dimerima kad naređujete jačinu svjetlosti. Također imaju i potenciometri koji klize gore dolje, pa ih tako možete narediti. Dakle, svaki potenciometar ima tri nožice. Recimo, ovo je jedan kružni potenciometar koji ima tri nožice. Potenciometar na Crodino spajamo tako da jednu nožicu spojimo na 5 V, drugu spojimo na ground, te ovu srednju nožicu spojimo na analogni ulaz. Recimo onda, ako ovaj kružić okrenemo najviše lijevo, vidimo da će srednji pin biti najbliži groundu, te će analogni ulaz čitati 0 V. Ako, na primjer, okrenemo na potpuno drugu stranu, najbliže plus 5 V, onda će analogni ulaz čitati 5 V.
I još jedna stvar kojom ćemo se baviti danas je regulator napona. Regulator napona se koristi za smanjivanje nekog ulaznog napona koji ne mora nužno biti konstantan na neki konstantan izlazni napon. Dakle, na primjer, ovo je jedan voltage divider. Dakle, on se sastoji od tri nožice. Na jednom dovodimo u ulazni napon, na primjer recimo 12 V. Srednja nožica je ground, zemljenje, dok je najviše desna nožica izlazni napon. Dakle, ovaj regulator je 7805 regulator koji daje izlaz od konstantnih 5 V. Dakle, ovdje ćemo spojiti 12 V, ovo ćemo spojiti ground i ovo ćemo spojiti na ovo će biti izlaz od 5 V. Ako na primjer ovdje bude 9 V, također će izlaz biti 5 V. Ako bude 17 V, opet će biti 5 V. To je dobra stvar oko regulatora. Još vidimo na ovoj šemi da se nalaze dva kondenzatora. Kondenzatori su elektroničke komponente koji zapravo neka vrsta malih baterija, spremišta za struju. Dakle, oni se koriste ovdje kako bi također opet uklonili onaj noise koji smo imali prije, ali i da bi osigurali konstantan savršen izlaz od 5 V. Ovi voltage regulatori, to jest regulatori napona, se nalaze na jako puno elektroničkih uređaja. Jedan imamo također na Croduinu, vidimo ga ovdje. Također regulator 7805 koji koristi se za izbacivanje konstantnih 5 V na kojem radi sam Arduino, ali i ostale elektroničke komponente koje povezemo na njih. Također, tu su i potrebni kondenzatori koji smo spomenuli malo prije. Ispričavam se, regulatore napona, to jest voltage regulatore, ćete i vi jako često koristiti u vašim projektima, budući da određene komponente mogu raditi samo na određenim voltažama. Tako da ćete, na primjer, nekad imati i više regulatora napona u jednom projektu, to jest u jednoj šemi. I eto nas na kraju četvrte lekcije. Nažalost, nismo stigli obraditi serijsku komunikaciju, ali njome ćemo se onda baviti u sljedećoj lekciji. Ako imate bilo kakvih pitanja, komentara, sugestija, pišite. Vidimo se sljedeći ponedjeljak.